Bog svima, ja sam Tihana sa bloga Just Cake the Cupcake i došli smo na kraj našeg smoothie tjedna. Početkom ovog tjedna imali smo par recepata, u ponedjeljak smo radili zeleni smoothie, u srijedu smo radili voćni smoothie, u petak smo se zabavili sa vinskim smoothijem, a danas je nedjelja, malo odmora, došlo je vrijeme za nešto slatko. Pa ćemo raditi smoothie sa borovnicama, koji okusom jako sliči muffinima sa borovnicama, tako da ja se baš veselim ovom. Od sastojaka potrebne su nam borovnice, potrebne nam je malo mlijeka. Ovdje imam jogurt sa vanilijom. Ukoliko ne možete naći jogurt sa vanilijom, možete koristiti obični jogurt i staviti malo vanilije ili ekstrakta vanilije ili prave vanilije ako imate. Imamo malo korice limuna, jednu bananu koju smo narezali i stavili u zamrzivač da se malo zamrzne. I na kraju imamo papuljice, znači obične papuljice koje ćemo dodati da nam daju onaj muffin šmek. Počet ćemo prvo sa mlijekom. Znači dodate mlijeko. Za točne sastojke možete posjetiti moj blog na www.justcakegirl.com, tako da možete vidjeti koliko vam treba za otprilike broj osoba. Znači, nakon mlijeka dodajemo borovnice. Ja sam uzela svježe, ali možete uzeti i zamrznute borovnice. Nakon toga dodajemo jogurt sa vanilijom. Dodajemo koricu limuna. Banane. Znači, banane smo smrznuli, možete dodati pola banane, cijelu bananu, ovisno koliko slatko volite. I na kraju dodajemo papuljice. I što je vrijeme da miksamo. Pošto imamo dosta sastojaka, pustit ćemo da se miksa otprilike minutu do 2 minute dok se svi sastojci ne povežu. Naš muffin smoothie je gotov i sad ćemo ga poslužiti. Našla sam ove zanimljive čaše sa pokupcem. Služiti. Baš je divno kremasto ispalo. Evo, s ovim smoothijem smo došli na kraj smoothie tjedna u suradnji sa KitchenAidom. Nadam se da vam se ovaj tjedan zabavio, da ste naučili nešto novo o smoothijima i naravno da ćete ih isprobati. Ako već niste, zapratite me, stavit ćemo ovdje link. Zapratite YouTube kanal, počnite pratiti blog ako još niste i nadam se da ćete recepte isprobati. Odlično!